Mlada misa u Osječkoj Retvali čekala se gotovo punih 10 godina. Josip Matas domaći je dečko koji je odlučio odazvati se svećaničkom pozivu. Prije svećanosti procesija, onda i blagoslov tetke s kojom je odrastao. Crkva Uzvišenja Svetoga križa bila je ispunjena do posljednjega mjesta u prvim redovima i osječki gradonačelnik i dožupan. Mlada misa događaj koji se zauvijek pamti u svećaničkom pozivu. Sad imam 32 godine, rođen sam tu u Osijeku, u ovoj župi. Tu sam živio do svoje 26. godine i zadnjih 6 godina sam bio na relaciji Đakov-Osijek i sad zadnju godinu u Njemcima sam bio na službi kao đakon. U posljednjih 50 godina Josip je tek drugi svećanik iz Retvalačke župe Uzvišenja Svetoga križa. Zašto svećanički poziv, pitanje je kojemu je često postavljeno ovih dana. Na to pitanje, meni osobno to je najteže kad ti neko postavi tako pitanje, jer ne možeš odgovoriti niti u dvije rečenice, niti u tri, četiri, kad je to nešto što te potrese iznutra i jednostavno osjećaš neku unutarnju borbu koja te tjera da moraš na to. Koliko god se ja opirao kroz život, ali jednostavno u jednom trenutku je to isplivalo na površinu i upustio sam se u tu avanturu i nadam se da ću do kraja svog života u toj avanturi i dalje ostati. Svećanički život nije samo za oltarom, već 24-satno služenje Bogu i zajednici kao uzor i primjer, poručio je Josipu župnik Pavo Vukovac. Poznaje ga već punih 8 godina od kako je stigao u župu Uzvišenja Svetoga križa. Pa mislim da je izabrao jedan lijep, uzvišen, ali ujedno i težak poziv, što možda za sad nije toliko ni svjestan. Njegova tetka je neki dan izjavila da je Josip poseban, a on je stvarno poseban, ovak, dečko, skroman, marljiv, vrijedan. Postoje mnogi, pa i svećenici, bogoslovi, a da ne govorimo ovako o običnim ljudima koji u životu nisu držali nešto teže od mobitela, ali on je čovjek koji stvarno hoće raditi i fizičke poslove, ne libi se bilo kojega posla. Znači, spreman je raditi svaki posao i mislim da će biti dobar i vrijedan svećenik. Josip za sada neće daleko od Retvale. Nadbiskup mu je dodijelio župu Svetog Čirila i Metoda na Sjenjaku s druge strane grada.